Muško-žensko prijateljstvo. Počelo je krivo još u vrtiću. Zaljubila sam se u najboljeg prijatelja, no nije potrajalo. Kasnije sam bila pametnija pa sam se zaljubljivala samo u one s kojima se nisam bila tako dobra. Imala sam prijatelje, obožavala sam ih. Bili smo moćna gomilica, dok se ja ne bih zaljubila i otišla. Ali sam se uvijek vjerno vraćala. Lagala bih kad bih rekla da među nama nije bilo privlačnosti. Nekoliko puta plesala sam po rubu. O daj! I bilo je opasno. Na sreću nisam imala još jednu propalu vezu više, a prijatelja manje. Što ne znači da sam u lošim odnosima s bivšima. Uostalom, bili smo i u vezi prijatelji, dok im ne bih postala majka. Ali razvodi su krvavija priča. Pročitala sam da postoje svijetli primjeri. Za neke nema mraka nakon braka. Ono, prijatelji zauvijek. Ali sve je to dosta komplicirano. No, ako je pas najbolji čovjekov prijatelj, a dijamanti ženini, pa jednostavno je. Kreditom do prijateljstva.